Dobro večer, poštovani gledatelji. Između ostalog, pogledajte. Predsjednik federalne vlade Fadil Novalić iz društvenih mreža demantirao najave poskupljenja električne energije. Gost dnevnika večeras Božo Ljubić, predsjednik glavnog vijeća Hrvatskog narodnog sabora BiH. Znanstveni skup na temu Rama u Drugom svjetskom ratu i poraću održan danas u Franjevačkom samostanu Rama Ščit. U Mostaru započeo šesti strip vikend u organizaciji udruge Mostrip. Na početku dnevnika epidemiološko izvješće. Od jučer su, a nakon što je testirano 9907 osoba, zabilježena 882 nova slučaja zaraze koronavirusom. Preminulo je 16 osoba. U Federaciji Bosne i Hercegovine u zadnja 24 sata testirano je nešto više od 2000 građana. Novo zaraženih je bilo oko 25%, odnosno njih 441. Novi slučajevi zabilježeni su u svim županijama. U Federaciji nije bilo smrtnih slučajeva. U Republici Srpskoj situacija je teža. Tamo je od 990 testiranih bilo 413 zaraženih, više od 40%. U tom entitetu preminulo je 16 ljudi. Nakon što je najavljeno moguće drastično povećanje cijene električne energije od 70 do 120%, na društvenim mrežama oglasio se Fadil Novalić, premijer Federacije BiH, najavivši kako dok je on na toj poziciji poskupljenja neće biti. Poštovani građani, želim vas obavijestiti da sve dokad sam ja premijer Federacije neće doći do povećanja cijene električne energije, neće doći do još većeg divljanja cijena i sigurno tisuće naših građana neće biti otpušteno, objavio je federalni premijer. U nastavku dnevnika govorimo o trenutačnoj političkoj situaciji u BiH s naglaskom na razgovore o izmjenama izbornog zakona BiH. Naš sugovornik večeras je predsjednik glavnog vijeća Hrvatskog narodnog sabora BiH, dr. Božo Ljubić. Doktore Ljubić, hvala vam na gostovanju u dnevniku televizije Herceg Bosne. Drago mi je da ste me pozvali. Budući da je ovo moj debi u vašem studiju ovdje, nadam se da me neće trema savladati, ali želim vam čestitati dakle na pokretanju ovoga studija i programa. Hvala vam na čestitkama. Politička situacija u Bosni i Hercegovini je uvijek složena. Kako ocjenjujete ovo što imamo danas? Pa ja bih rekao da je ovo Daytona najdublja politička i institucionalna kriza u Bosni i Hercegovini. Ne samo zato što imamo dakle blokadu institucija u Bosni i Hercegovini, već stoga što imamo zastoje na svim dakle, segmentima političkog, pa onda se to reflektira i na gospodarski, i na socijalni milje. S druge strane, iseljavanje dakle, ljudi, posebice mladih i produktivnih, što je bio i razlogom evo, da je Hrvatski narodni sabor i glavno vijeće, na čijem sam čelu, pokrenulo dakle, projekat izrade demografske strategije revitalizacije Hrvata. Međutim, naravno, sve ono što budemo mi u toj strategiji preporučili za Hrvate vrijedi i za ostale građane Bosne i Hercegovine, jer bez ukupnog društvenog razvoja ovdje dakle, nema nikomu dobrog života. U takvim okolnostima evo započinje novi krug pregovora oko izmjena izbornog zakona Bosne i Hercegovine. Prije nekih dva tjedna nakon sjednice glavnog vijeća HNS-a izjavili ste kako ste uvjereni da ćemo izmjene izbornog zakona dobiti do kraja ove godine. Jeste li još uvijek optimist? Pa jesam optimist i nadu za optimizam mi baš ne daje ponašanje aktera dakle, u pregovorima. Više mi dakle, nadu daje činjenica da je ova kriza toliko duboka da bi bez izmjena izbornog zakona, temeljem dakle, ovih dvije bazične presude, jedna iz Strasbura i druge iz Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, po njoj apelaciji, Bosna i Hercegovina došla u jedno tako teško stanje da bi bila zapravo neizvjesna i budućnost same države. Stoga mislim da
bi to trebalo privesti razumu i odgovornosti prvom redu političke aktere u Bosni i Hercegovini, a čini mi se da su međunarodni čimbenici uključili na jedan jači način, tako da to sve skupa daje mi pouzdanje za optimizam da ćemo doći do izmjene izbornog zakona. U Bosnu i Hercegovinu je došao i gospodin Matthew Palmer, izaslanik Sjedinjenih Američkih Država, upravo za ovaj izborni proces. Kakva bi njegova uloga trebala biti? Što očekujete od njega? Pa gledajte, najvažnija stvar je da predstavnici naroda u Bosni i Hercegovini, legitimni predstavnici, shvate ozbiljnost situacije i potrebu da dođemo do izmjene izbornog zakona. S druge strane, mislim da treba iskoristiti ove dobre usluge koje nam dolaze od strane promoredu Sjedinjenih Američkih Država i Europske unije i da pristupimo ozbiljnim razgovorima o promjenama izbornog zakona na onim načelima na kojima Bosna i Hercegovina je uspostavljena i na kojima jedino može funkcionirati. Ja ovdje želim jasno reći da Hrvatski narodni sabor i pregovarači koji će pregovarati oko izmjena izbornog zakona se trebaju i moraju držati onih temeljnih načela Bosne i Hercegovine. A temeljno načelo Bosne i Hercegovine je da je Bosna i Hercegovina zemlja, a i država treba biti, tri entiteta, tri etničke nacije. Dakle, tri etničke nacije u Bosni i Hercegovini, Hrvati, Bošnjaci i Srbi, su povijesna, politička i ustavna činjenica. Zašto ustavna činjenica? Još od Zavnobiha pa do Daytona. Dakle, tri etničke nacije, tri konstitutivna naroda čine temelj ove Bosne i Hercegovine. I svaka, da tako kažem, promjena i Ustava, a posebice izbornog zakona, o čemu danas razgovaramo, treba slijediti to temeljno načelo na kojem Bosna i Hercegovina jedino može funkcionirati. I Bosna i Hercegovina je u Daytonu uspostavljena kao institucionalna federacija. Da bi ona mogla opstati kao institucionalna federacija i funkcionirati na zadovoljstvo njena tri konstitutivna naroda i svih građana, onda je neophodno da se u izbornom zakonu omogući svakom od tri konstitutivna naroda, svakom od tri etničke nacije, ako hoćete svakom od tri nacionalna entiteta, da budu zastupljeni po svojim legitimnim političkim predstavnicima. To je do sada onemogućeno Hrvatima, čitavoj Bosni i Hercegovini, Srbima i Bošnjacima, kako gdje. Dakle, to su te osnovne stvari koje će sigurno slijediti pregovarači Hrvatskog narodnog sabora, a te činjenice, dakle, ti aksiomi zapravo Bosne i Hercegovine trebaju zapravo biti na neki način pojašnjeni i predstavnici međunarodne zajednice. Drugim riječima, temelj Bosne i Hercegovine je konstitutivnost naroda i legitimno predstavljanje političkih... Svakako. Dakle, dok je ovakav ustroj Bosne i Hercegovine u pitanju, dakle, Bosna i Hercegovina od dva entiteta i tri konstitutivna naroda, dok god je ona, dakle, institucionalna federacija, to mora biti. Dakle, bez toga ne može Bosna i Hercegovina ni funkcionirati, ni opstati. Dakle, postoji naravno alternativa, to je teritorijalna federacija, ali onda bi se morala raditi nova administrativna teritorijalna organizacija zemlje. I tko god pokušava zapravo od ove zemlje napraviti zemlju dva entiteta, jednoga sa srpskom, drugoga sa bošnjačkom većinom, eliminirajući, dakle, hrvatski konstitutivni element iz ove jednadžbe zapravo ne čini dobro ni jednom narodu, niti čini dobro Bosni i Hercegovini. Je li to proces koji je upravo na djelu? Većina, ne sve, ali velika većina najznačajnijih stranaka koji predstavljaju Bošnjake u ovim izbornim reformama traže izjednačavanje nadležnosti Federalnog doma naroda sa Vijećem naroda u Republici Srpskoj. Ako su već zaštitnici, takav narativ imaju, jedinstvene cjelovite Bosne i Hercegovine, ne bi li trebalo biti obrnuto da traže da se nadležnosti Vijeća naroda Republike Srpske izjednači s nadležnostima koje ima tom naroda federacije? Naravno, to bi bilo, dakle, normalno zatražiti ukoliko se želi ostvariti ravnopravnost i konstitutivnost sva tri naroda u oba dva entiteta. Međutim, nažalost, na sceni je jedan paradoks, ili pak nije paradoks, možda je to politika ova jedna, da bošnjačke političke stranke u najširem spektru od
SDA na bošnjačkoj desnici pa do naše stranke na takozvanoj bošnjačkoj ljevici, oni su zapravo žestoki u kritikama tih autonomaških i separatističkih tendencija koje dolaze iz Republike Srpske, ali u isto vrijeme pokušavaju od federacije napraviti repliku Republike Srpske. Pa ćete vi vidjeti, dakle, i na ovim ponudama ustavne reforme koje smo imali prilike vidjeti nedavno strane ove naše stranke, gdje su oni zapravo tražili jednog predsjednika, tražili su ukidanje Doma naroda, ali nisu bili spremni dirati u entitetsko glasovanje. Što vam to znači? To vam znači zapravo da su to tendencije da Bosna i Hercegovina ostane država dva entiteta, da jedan bi naravno ostao pod dominantnom srpskom kontrolom, jer očito to je veliki zalogaj zapravo za trenutne ambicije bošnjačke politike u Bosni i Hercegovini, i onda je tendencija, dakle, da se napadom na konstitutivnost naroda, na pitanje Doma naroda, na neki način Federacija Bosne i Hercegovine pretvori u bošnjački dominantnu repliku Republike Srpske. Naravno, to s njihove strane mogu izgledati legitimni, ja bih rekao, zahtjevi, međutim, to ne može proći. S druge strane, podjela Bosne i Hercegovine na dva entiteta i pretvaranje Bosne i Hercegovine u jednu vrstu kvazi konfederacije definitivno vodi u raspad Bosne i Hercegovine i onda moguće sukobe. Prema tome, moja poruka svima ovdje u Bosni i Hercegovini, iskoristimo i harmonizirajmo odnose u Bosni i Hercegovini među tri konstitutivna naroda. U ovom momentu je najvažnije to učiniti u federaciji među Bošnjaka i Hrvata, na način da svaki od tri konstitutivna naroda bude zastupljen po svojim legitimnim političkim predstavnicima, posebice institucijama koje su zato predviđene. To su, dakle, predsjedništvo Bosne i Hercegovine, Dom naroda Federacije, Parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine, i naravno ići ka tome da se zadobije legitimitet u klubu Hrvata i Bošnjaka, naravno Vijeću naroda Republike Srpske. Dakle, to je put koji treba slijediti ukoliko ćemo zadržati postojeću strukturu Bosne i Hercegovine, dakle, ovu dejtonsku. Naravno, ja sam rekao malo prije, postoji alternativa, to je teritorijalna federacija u kojoj bi zapravo svaki od tri naroda imao većinu u jednoj od teritorijalnih ovih federalnih jedinica, i u tom slučaju bi onda mogli govoriti o drugačijem, dakle, konceptu strukturiranja parlamenta Bosne i Hercegovine, jer bi onda narodi preko svojih federalnih jedinica bili legitimno zastupljeni u organima predsjedništva, vijeća ministara ili skupštine. Kako god da se stvari postave, potreban je dogovor sva tri konstitutivna naroda u Bosni i Hercegovini, iako neki zanimaju i zazivaju snažniju intervenciju, odnosno nametanje rješenja izvana. Pa, dakle, to je još uvijek moguće i nije neočekivano. Znate, mislim, međunarodna zajednica ovdje je dio unutrašnjeg sistema Bosne i Hercegovine. Složili se mi s tim, ne složili, podržavali to ili ne podržavali, temeljem, dakle, i aneksa 1, i A i B, dakle, u tom sigurnosnom vojnom smislu, i temeljem, dakle, aneksa 10 u tom civilnom smislu, međunarodna zajednica je dio unutarnjeg sistema Bosne i Hercegovine. I, nažalost, oni u decenijama iza nas nisu zapravo radili na jedan dosljedan način svoju funkciju, i te sve promjene koje su desile se po diktatu međunarodne zajednice, od Berijevih pravila za izborni zakon, Petrićevih amandmana, Eždavovih novih pravila za Mostar i tako dalje, Inckovih, da tako kažem, matematičkih aksioma, gdje je 5, trećina 17, sve to skupa je više vodilo ka destabilizaciji procesa Bosne i Hercegovine nego ka stabilizaciji. Međutim, još uvijek, dakle, međunarodna zajednica kroz aneks 1 i aneks A i B, dakle, gdje NATO ima zapravo mandat u konačnici, i preko aneksa 10 ima instrumente da utječe na procese, a ja bih rekao ima i obvezu. Znači, mislim, ukoliko bi međunarodna zajednica samo prakticirala prava, a ne bi, da tako kažem, trpila kritike odgovornosti, onda zapravo ovdje se ne može svaliti, onda se ne na domaće partnere. Postoji li američki prijedlog izbornog zakona?
Ne, taj prijedlog ne postoji i tu se polako pokušavaju neki spinovi plasirati, tko je za, tko je protiv i tako dalje. Prema onome što ja znam, Palmer je u par navrata dao različite, ponekad pomalo i da tako kare kontradiktorne izjave. Jedan put je podržao legitimitet, drugi put je govorio o nekim drugim modelima koji bi se odricali od ovoga etničkog predznaka pred predsjedništvom i Domom naroda, makar to ja ne vidim kako bi bilo moguće, a da ne bi čitavu konstrukciju Daytona iz osnova promijenili. Međutim, mislim da se to sve skupa trenutno poruke koje sondiraju teren kod domaćih pregovarača. Mislim da će oni nastupiti u jednoj kvalitetnoj medijaciji. Mislim da tu Evropska unija treba odigrati da tako kažem, isto tako snažnu ulogu postavljajući standarde. A ti standardi su jasno definirani u dvije rezolucije Evropskog parlamenta. Dakle, u kojima se jasno traži da se Bosna i Hercegovina konstituira kao federacija decentralizirana na principu supsidijarnosti i legitimnog političkog predstavljanja naroda i građana. Prema tome, ukoliko Evropska unija bude zastupala te principe preko svog visokog predstavnika, preko izaslanika, evo trenutno Zatlera, i ukoliko Amerika primijeni svoj, ja bih rekao, soft power, svoju moć, mislim da i uz odgovornost, naravno, domaćih aktera, mislim da možemo doći do kvalitetnih izmjena izbornog zakona. Hvala vam na gostovanju u Dnevniku televizije Herceg Bosne. Hvala vama i evo želim vam uspjeh u daljem radu i razvoju. Hvala još jednom. Ustavni sud BiH bi 5. listopada trebao razmotriti apelaciju Leutarovog sina Ivice u kojoj se ukazuje na ozbiljno kršenje prava i osnovnih sloboda koje štite Ustav i međunarodni dokumenti koji se primjenjuju u BiH. Ivica Leutar kaže da očekuje pozitivnu odluku Ustavnog suda i pokretanje nove istrage o ubojstvu njegovog oca. Prema njegovim riječima, žalba Ustavnom sudu BiH jedini je način da se pokrene cijeli slučaj i da pravosudni i policijski sustavi nešto urade. Na Jozu Leutara izvršen je atentat automobilom bombom 16. svibnja 1999. u centru Sarajeva, a od zadobivenih ozljeda preminuo je 12 dana kasnije. Županijski sud u Sarajevu 2001. godine pravomoćno je oslobodio 6 osoba osumnjičenih za Leutarovo ubojstvo. U mjestu Vrdi, nedaleko od Mostara, danas je služena sveta misa za sve poginule i preminule hrvatske branitelje, čime je obilježena 28. godišnjica povijesne pobjede HVO-a protiv armije BiH. Svečano obilježavanje je započelo svetom misom koju je predvodio don Drago Ćurković uz koncelebraciju još nekoliko svećenika. U svojoj nadahnutoj propovjedi don Drago se prisjetio na sve žrtve poginulih branitelja. Kršćanski je uvijek moliti, moliti i oprostiti. Mi želimo ovom svetom misom, koja je najveća zahvala Bogu za dar života, zahvaliti Bogu na daru svih života, na daru branitelja koji su svoj život darovali u obranu svoga doma, u obranu svoga naroda, u obranu svojih vrijednosti i u obranu onoga što je najsvetije, a to je vjera, to je život, to je domovina. Nakon svete mise kod spomenika svim poginulima iz Domovinskog rata upriličeno je polaganje vijenaca i paljenje svijeća. Vijence su položila mnoga izaslanstva udruga iz Domovinskog rata kao i predstavnici političke vlasti. Ovo ovdje, evo, Vrdi imaju posebnu simboliku, znači u Domovinskom ratu i u prvom dijelu rata, znači protiv agresora JNA i srbočetnika, a kasnije i u muslimansko-hrvatskom ratu. Danas mi evo ovdje dolazimo i obilježavamo, prisjećamo se svi onih žrtava koji su dali svoje živote za slobodu koju mi danas uživamo, tako da Vrdi evo imaju posebnu simboliku i danas mi Vrde često znamo nazivati vrata kršćanstva. Evo ovdje se je branila Bosna i Hercegovina, branila se Hrvatska i svi ovi prostori. Žrtva koja je podnesena na oltar domovine govori o težini obrane koja je i na ovom dijelu bojišnice slomila i zaustavila zloglasnu operaciju takozvane armije Bosne i Hercegovine Neretva 93.
Znanstveni skup na temu Rama u Drugom svjetskom ratu i poraću održan je danas u Franjevačkom samostanu Rama Ščit. Znanstvenici su na njemu predstavili rezultate istraživanja o uzrocima, okolnostima, duševnim i demografskim posljedicama stradanja ramskih Hrvata i Bošnjaka od 1941. do 1951. godine. Stradanje i muka pratili su ramskog čovjeka od pamtivijeka, a on, dostojanstven, strpljiv, ponosan na rod i dom, čuvao je vjeru, jezik i tradiciju, sve podnoseći. Takav je bio i za vrijeme komunizma, a o tomu i o još mnogo čemu je bilo riječi na simpoziju Rama u Drugom svjetskom ratu i poraću. To razdoblje je svakako obilježio četnički pokolj 1942. godine. Popaljeno je 15 sela, a zaklano i ubijeno preko 2000 Hrvata i muslimana. Bože moj, je li se to moralo dogoditi? Zašto je se to događalo? Gdje su ti ljudi? Pa tu su moja dva strica, pa tu je moj djed. Dakle, ljudi su doživljavali i proživljavali sve. O tome se šutjelo. Nadam se da je došao trenutak da se kaže sada dosta šutnje, neka priča počne. Nadam se da je priča počela. Jedan vrlo širok gremij, ja bih rekao, stručnjaka, znanstvenika, doktora znanosti, da bismo sa različitih aspekata promatrali ovu priču. I nismo se zadržali samo na temeljnoj temi, a temeljna je tema svakako taj zločin četničkih postrojbi u ramskom kraju u listopadu 1942. Nastojali smo na što bolji, na što širi i na što kvalitetniji način obraditi sve ono što je vezano za ratna i poratna zbivanja na prostoru Rame. I ono što je vrlo važno jest taj revidirani popis žrtava i hrvatskih i muslimanskih, danas bošnjački, koji je radio Framio Đolan. A Framio Đolan dio duše je utkao u organizaciju znanstvenog skupa i u tiskanje zbornika radova, zato što smatra kako samo istina, a napose o komunističkom razdoblju, može dovesti do pomirbe koja je ključ svakog napretka Bosne i Hercegovine. Može li doći do te pomirbe? A čujte, niko nam ne garantira da ćemo uspjeti mi ove generacije ni sljedeće generacije. Pitanje je samo koliko mi vjerujemo da tako treba činiti. A nekada će doći i rezultat, a mi vjernici u konačnici kažemo Bog ima zadnju riječ i od njega očekujemo konačno razriješenje svih naših konflikata i svih naših sudbina. I popis žrtava, vi ste za to zaduženi. Je li bilo teško to raditi? Koliko ste to, Framio, radili? Pa čujte, to vam je kad se mjesecima družite na neki način sa tim imenima. Na početku su to brojke, imena, cifre. U jednom momentu to postaju ljudi koje skoro prepoznaješ u njihovoj sudbini. Koliko ih je ukupno sada, Framio? Ukupno žrtava Hrvata i muslimana u Rami sa svih strana, svih počinitelja je 2007. Moguće, naravno da je moguće. Treba nastojati o tome. A kako to postići? Jedino kroz znanje. Znači, konstantnom edukacijom, učenjem i prošlosti, tako da izbjegavamo da činimo uvijek jedne te iste pogreške, da nešto naučimo iz ovih događanja, iz tih velikih žrtava koje su podnijeli svi narodi koji žive na ovome prostoru, da nađemo neki drugi put, jer šta je definicija gluposti, nego uvijek tražiti isto rješenje za jedan problem. Crkva je u Rami bježala od politike, ali komunistička vlast ju je uvijek stizala. Ovdje u Rami je situacija bila da se vršio pritisak i na svećenike i na narod. Prvo da se ne ide u crkvu kao prvo, drugo da se ne ide na vjeronauk pa je zabranjivano i tako dalje. Pa da bi se osiromašila crkva, oduzimala se imovina, ono zemlje malo što je bilo u prostorije župne se useljavalo, svećenike ispitivalo, progonilo i zatvaralo. Priča o stradanju Rame u Drugom svjetskom ratu i poraću je otvorena, a otvoren je i Hrvatski državni arhiv u kojemu ima puno građe koju treba istraživati. Pa poruka je dakle da je Hrvatski državni arhiv kao najveći arhiv na ovom prostoru zapravo otvoren svima. Mi intenzivno radimo i na digitalizaciji našega gradiva, imamo izuzetno dobre uvjete za istraživanje i to je prilika da pozovemo povjesničare da dođu, da istražuju gradivo jer ima puno neistraženoga gradiva koje treba zapravo pročitati,
valorizirati i interpretirati povijesno. Ljepota i patnja ruku pod ruku. Ako je to ponekada i dvojbeno, ovdje u Rami kroz povijest je bezbroj puta potvrđeno, kao i činjenica kako je ta patnja samo dodatno uvijek iznova oplemenjivala ramsko biće. Danas je u Mostaru održana glavna izvještajna skupština Hrvatskog kulturnog društva Napredak. Događaj je pratila kolegica Marlena Knezović. Glavna izvještajna skupština Hrvatskog kulturnog društva Napredak koja se održala u Mostaru okupila je oko 70 izaslanika. Nazočili su brojni predstavnici kulturnog, vjerskog i javnog života te diplomatskog zbora. Evo izuzetno mi je čast i zadovoljstvo da možemo održati skupštinu u Mostaru i time pokazujemo da Hrvatsko kulturno društvo Napredak u stvari vraća se svojim korijenima tamo gdje je i nastalo. Nastalo je u Mostaru i Sarajevu i 1903. godine su ujedinilo. Drago mi je da je Mostar domaćin. Dvije skupštine, kao što znate, prošle godine nismo imali izvještajnu skupštinu zbog epidemioloških mjera. Ove godine stekli su se uvjeti i ono što je nama posebno čast da se održava u Mostaru, gdje je u biti Napredak i nastao i gdje djeluje jedna od četiri Napredkove glavne podružnice. Napredak je puno toga uradio u proteklom razdoblju. Podijelili smo preko 200 stipendija i potpora mladim ljudima za koji se nadamo da će to biti jedan podstrek da oni ostanu u Bosni i Hercegovini. Također smo intenzirali našu suradnju sa našim podružnicama kojih ima više od 60 na području Bosne i Hercegovine, Hrvatske i kao i širom Europe i svijeta. Mi smo jedno veliko društvo koje evo polako se približava broju članstva koji su plašili prošle godine preko 4000 članarina. Tako da dali smo novi zamah društvu i nadamo se da će to svi prepoznati. Posjetit ću samo da smo prošle godine, odnosno ove godine, održali Napredak tjedan kulture kada je bio najveći broj zaraženih u Bosni i Hercegovini. Nismo željeli odustati, htjeli smo da se i na taj način borimo i kulturom protiv pandemije strah. Mi smo nedavno imali izložbu stečaka i u Fojnici, imali smo manastir Žitomislić. Naš trio Senso gostuje u brojnim Napredkovim podružnicima, ove ćemo godine imati Napredko božićni koncert, također će nastupiti naš trio Senso. Na skupštini danas su se razmatrala izvješća o radu središnje uprave i predsjednika društva nadzornog odbora stegovnog suda te podružnica i udruga. Što baciš uzvodu, naći ćeš nizvodu. Poruka je interaktivnog događaja koji je organiziran danas u Mostaru. Radi se o projektu nazvanom Okolišno prihvatljivo upravljanje postojanim organskim zagađujućim materijama u industrijskom i sektoru upravljanja opasnim otpadom. Građani su imali priliku saznati više o načinima postupanja prema takvim materijama. Poslije Tuzle, Sarajeva i Banja Luke, danas smo u Mostaru da građanima približimo pojam postojanih organskih zagađujućih materija. Radi se o toksičnim supstancama koje zagađuju naš okoliš i djeluju negativno na zdravlje ljudi. Radi se o određenoj grupi hemijskih, industrijskih hemikalija koje su zabranjene na osnovu Štokholmske konvencije koju je potpisala i Bosna i Hercegovina. Ukupno imamo 28 POPS materija čija upotreba je zabranjena ili striktno ograničena na osnovu odredbi konvencije. Danas je počeo 6. mostarski strip vikend koji će trajati još sutra. Tim povodom u Mostar je stigao veliki broj umjetnika iz cijelog svijeta i s posebnim slasticama za sve ljubitelje crtanih romana. Marlena Knezović. Tijekom 6. mostarskog strip vikenda obilježava se 60. rođendan čuvenog Zagora, a BiH band Dubioza Kolektiv predstavlja svoj prvi strip kojeg potpisuje poznati ilustrator Filip Andronik. Prošle godine izašlo integralno izdanje mog stripa Amnezija superinak s problemom s pamćenjem, baš u organizaciji Most Strip udruge i drago mi je da smo ovdje da ga predstavimo. A nedavno je izašao strip o Dubiozi Kolektiv koji sam ja radio sa članovima benda koji su također tu. Dubioza Kolektiv i Čarobna kokoš koji doživljava svoju premijeru upravo na mostarskom strip vikendu. Iako pandemija koronavirusa mnogima nije dobro donijela, Filip ističe kako je upravo za vrijeme lockdowna imao vremena posvetiti se projektima koje voli. U pandemiji sam nastavio jedan strip za djecu koji držim fige da će izaći, odnosno da će biti gotov da izađe iduće godine za idući mostarski strip vikend. Tako da bi iduće godine cijeli štand bio moj i da bih zadržavao monopol na strip izdanjima u Bosni. Ne, šalim se, ali veoma mi drago da ovdje postoji tolika publika koja voli stripove.
a upravo zbog publike koja voli stripove i zbog udruge Most Strip koja već 6 godina organizira ovaj festival, Mostar se proteklih godina pozicionirao kao jedna od nezaobilaznih stanica za ljubitelje devete umjetnosti. Upoznat autora osobno, imati tu čast osobno provesti neko vrijeme sa njim, vidjeti njegove te radove, to je za nas ljubitelje stripa, ne znam, kao da nogometaš upozna Lea Messi ili Cristiano Ronaldo, takav je naš osjećaj. Ova umjetnost je u BiH na marginama. Dovoljno je usporediti samo sa zemljama u regiji da bi shvatili gdje se ova umjetnost kod nas nalazi, istaknuo je Šimić. A budući da zemlje u okruženju, recimo kao što je Hrvatska i Srbija, naravno imaju potporu države za domaće prvenstvene autore gdje se otkupljuje velik broj stripova, gdje se subvencionira izdavaštvo i gdje se, ajmo reći, određene organizacije koje se bave ovakvim stvarima ulaze u proračun na kojim, znači imaju neka sredstva na kojima mogu unaprijed računati. Tako da nama je veliki problem to svake godine, nikad ne znamo na koliko sredstava možemo računati jer ovisimo čisto o sponzorima i o prijavama na javne pozive. Na ovogodišnjem festivalu sudjeluje 24 autora iz regije i svijeta. Program je bogat, nezaobilazno je crtanje i potpisivanje gostujućih autora za posjetitelje, druženje s maskotom festivala Mostarkom, nagrađivanje najsretnijih posjetitelja i još dosta zanimljivosti. Pred kraj dnevnika, kratko o sportu. Danas odigrane 2 utakmice 11. kola nogometne Premier lige BiH. Velež je u gostima nadigrao Posušje s 4-2, dok je Leotar pobjedio Radnik iz Bjeljine s 1-0. U tijeku je hercegovački derbi između Zrinskog i Širokog Brijega. Nećemo otkrivati rezultat susreta. U organizaciji Sportskog saveza grada Mostara i udruge kardiologa Hercegovačko-neretvanske županije danas je povodom Svjetskog dana srca i u okviru kampanje Dani srca u Mostaru održana ulična utrka. U ovoj kros utrci na relaciji Španjolski trg Bulevar sudjelovali su učenici svih osnovnih i srednjih škola s područja Mostara, kao i djeca iz predškolskih ustanova. U okviru kampanje Dani srca Sportski savez Mostara već 12. godinu za redom promovira zdrave stilove života kroz uključivanje u sportsko-rekreativne aktivnosti što većeg broja djece, mladih sportaša, ali i onih starijih. Toliko u dnevniku. Hvala na pozornosti i doviđenja.